posljedice odlaska liječnika u inozemstvu, ali i slabog interesa za rad u hitnoj pomoći. To se već osjeti i u Pulskoj općoj bolnici. Onda je naime na odjelu hitne zbog manjka liječnika prebačen dio kirurga, traumatologa i internista, zbog čega je otkazano više operacija, a liste čekanja rastu. 500 internističkih pregleda odgođeno je prošlog tjedna. Na kirurgiji umjesto dosadašnjih 4-5 operacijskih sala rade 2 ili 3. Na neurokirurga čeka 121 pacijent. U bolničkom sindikatu upozoravaju. Potpuno je deplasirano očekivati da će liječnici, specijalisti, suspecijalisti unutar svog radnog vremena radeći dolje na ne znam koji rok moći funkcionirati na način da odjeli ne pate u broju pregleda, u broju pacijenata. Ravnateljstvo je nezadovoljstvo razumljivo. Obzirom da se radi o poslu koji je izrazito zahtjevan, jedna osoba ne može raditi na 2 radna mjesta. Znači, oni de facto ne rade onaj posao za koji su se, osnovni posao za koji su se školovali, a to da budu specijalisti kirurzi ili specijalisti internisti, nego su doktori medicine za rad u hitnoj službi, nažalost. Ali ovo je trenutačno jedino moguće rješenje, posebno pred ljeto kada je pojačan pritisak na hitni prijam. Ali smo najavili da ćemo krenuti sa smanjenjem onih ambulanti za koje smo sigurni da se može pružiti usluga u neposrednoj blizini, a to vam je opća internistička ambulanta. A odgađaju se samo takozvane hladne operacije, odnosno one koje nisu hitne. Ova reorganizacija, ne bih rekao da je organizacija, to je jedna improvizacija. Pacijenti zabrinuti. Bila sam u hodniku, do 3-4 operacije odgađane, ljudi nemaju čim kući, su spremni za ostat, ali na kraju im kažu mogu ići kući. Osjetili to. Kod dermatologa išla sam u 1. mjesecu, naručena sam za 3. mjesec 2019. Što da vam kažem? Trajno rješenje je stalno zaposlenje djelatnika u hitnoj, a vatrogasna mjera, kaže ravnateljica, povratak specijalizanata koji rade u drugim ustanovama. No s time se ne slažu u bolničkoj podružnici Hrvatske udruge bolničkih liječnika ni u sindikatu, ali i nude trajno rješenje, pa su upravo uputili dopis županiji te upravnom vijeću. Kakav? Ne otkrivaju, ali očekuju odgovor kroz 7 dana. Pacijenti također. Novi zakon o zdravstvenoj zaštiti podigao je mnogo bure u javnosti, iako je savjetovanje završeno, ipak rasprava ne jenjava. Jedni vide u tom novom prijedlogu zakona apsolutnu privatizaciju, drugi ga pozdravljaju. Mi pozdravljamo naše goste u studiju koji će nam, sigurna sam, razjasniti neke od nejasnoća. Evo, s nama je gospođa Jasna Karačić, predsjednica Hrvatske udruge za promicanje prava pacijenata. Dobar dan i dobro nam došli. I s nama je gospodin Ante Zvonimir Golem, dopredsjednik Hrvatske liječničke komore, inače primarijus liječnik. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Mi smo se istinski potrudili dovesti sugovornike iz ministarstva, međutim odbili su dolazak u našu emisiju. Htjeli smo ugostiti gospodina Gorjanskog, koji je inače zaposlenik u Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje, međutim nije dobio odobrenje svoga nadređenoga da sudjeluje u našoj emisiji, pa ćemo stoga mi pročitati dio pisma kao uvod u naš razgovor koji su poslali ministru. Kaže ovako: poštovani gospodine ministre, slijedom otvorenog savjetovanja o novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti, koji predviđa potpunu i trajnu privatizaciju primarne zaštite, molimo vas pojasnite hrvatskoj javnosti sljedeće. Prvo pitanje: zbog čega se provodi potpuna privatizacija primarne zaštite? Hoće li privatizirane ambulante raditi na načelima konkurentnosti i slobodnog tržišta ili će i dalje biti na državnim jaslama? I treće pitanje: slažu li se vlasnici primarne zaštite, odnosno hrvatski građani, s pretvaranjem javnog zdravstva u isključivo privatnu djelatnost? Mnogo je potpisnika ovoga pisma, ukupno 334 ljudi, među njima i istaknuti liječnici. Gospođo Karačić, vaša udruga nije potpisnica. Znači li to da se ne slažete s tim pismom i zašto se ne slažete? Pa bili smo sudionici u izradi zakona o zdravstvenoj zaštiti i samim time smo dali svoje prijedloge koje smo smatrali bitnima, a to je ono što treba unaprijediti. Ako smo dobili nekakav prijedlog zakona, onda treba vidjeti na koji način dati nekakve pozitivne strane toga zakona i vidjeti, dati priliku, odnosno da se to realizira, a ne odmah unaprijed reći da nešto ne valja bez da nismo uopće vidjeli kako to izgleda. Ako govorimo o nekakvoj privatizaciji, što se sada govori, onda
treba vidjeti zašto je to odavno već postoje uopće koncesionari i domovi zdravlja. Sad se samo stvari reguliraju na način da se pacijentima ne mijenja ništa. Oni i dalje imaju svoga izabranog liječnika u općoj praksi i tu se stvari za njih ne mijenjaju. Neće plaćati ništa kao što nisu ni prije. A ako bi išli govoriti, možda prije 20 godina bi nam svima bilo u interesu da je možda bio jedan dom zdravlja i da su svi liječnici radili tu. Ali već odavno mi imamo istu situaciju, samo što se sad drugačije zove i sad se trebaju regulirati svi, ali na način da bolje rade, da su odgovorniji, da puno više stvari rješavaju u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i da manje pacijenata odlazi uopće u specijalističku zdravstvenu zaštitu, bolnice i na taj način se smanje liste čekanja. Nakon ovog uvoda postavlja se pitanje čemu u stvari tolika halabuka, da iskoristim tu žargonsku riječ u našoj emisiji, oko nečega što je ili nije privatizacija, gospodine Goran? Pa gledajte, naše mišljenje apsolutno ide u tom smjeru da vam je ovo sve zajedno jeftino politikanstvo i bacanje floskula. Dakle, ovo zdravstvo ne bi smjelo biti predmetom političkih razračunavanja, međutim definitivno je. Naime, evo kao što je spomenula gospođa Karačić, vi morate znati da danas otprilike negdje 70% liječnika koncesionara, što znači da rade u takvom obliku privatne zdravstvene zaštite i da pružaju dakle skrb pacijentima i da se u tom dijelu gdje nastaje veliki nered, imamo zakupce, imamo koncesionare, sad konačno nešto regulira i nešto postavlja na prave noge. I to nije glavna suština promjena zakona. To je dobra strana u zakonu i Hrvatska liječnička komora podržava taj jedan dio upravo zato da se konačno uvede red u tom dijelu. Ono što je problem ovog prijedloga zakona o kojem neće govoriti, to je problem da se ne rješavaju problemi kao što ste malo prije imali u prilogu, znači nedostatka liječnika, radnog vremena, specijalizacija, znači uopćenito bolničkog sustava kao takvog, da se ne rješava pitanje javnog zdravstva, da se ne rješavaju pitanja preventivnih medicinskih pregleda, pitanja ona koja bi trebala u stvari usmjeriti zdravstveni sustav da on može funkcionirati kako treba funkcionirati. I sada, izlazeći u javnost samo sa pričom, plašeći građane naprosto da se to događa, jasno je da ćete vi imati potpisnike, jer svaka u strahu da li ćemo mi imati takvu zdravstvenu skrb kako smo imali do sada. Međutim, ono što je istina, da ako se ne uredi drugi dio sustava, znači ovaj dio sustava se dobro uređuje, ali ako se ne uređuje bolnički dio sustava, javno zdravstvo i kapaciteti i najviše ljudstvo, tada naši građani mogu biti itekako zabrinuti, jer će se dogoditi ovakva situacija. Znači sad i to Pula, moram vas upozoriti da recimo mi imamo informacije u komori da se već i u Zagrebu tražilo između dviju bolnica da se posude liječnici, anesteziolozi zato što ih je veliki manjak kako bi se uopće moglo održati programe. Republika Slovenija koja je tu do nas, ona je počela angažirati ne samo anesteziologe nego i liječnike drugih profila, intenziviste, zato što su već suočili se sa time da imaju toliki manjak da ne mogu jednostavno održati službu. Moram jedno potpitanje prije nego što pređemo na reportažu. Vi ste rekli straha će mnogi što potpisati. Ovdje je riječ o liječnicima koji su potpisivali. Ne vjerujem baš da nisu znali što potpisuju. I možete li konkretno onda reći ovaj prijedlog zakona da li onda predviđa privatizaciju ili ne, meni nije posve jasno. Ako ćemo razgovarati na način privatizacije, onda je ona već tu 27 godina, odnosno 24 da budem. Znači kad se prvi put ušlo u zakup. To je ona naljepnica što nas dočeka na vratima, što možda mnogi ne vode računa. Ne. Naljepnica je nešto da je HZZO ugovorni partner. Znači, da ordinacija koja radi, ona može biti, HZZO ne mora ugovoriti sve ordinacije u domu zdravlja. Dom zdravlja ima pravo, ako lokalna samouprava odluči, recimo imati veći broj liječnika koje će ona sama financirati, onda to nije ugovorni partner s HZZO. Ali ono što je istina da je prije 24 godine kada se ušlo u zakup, znači da kad su liječnici, oni su tad postali privatnici koji su u zakupu u prostoru u domu zdravlja. Kada se ušlo 2007. godine u koncesije, tada su isto to ljudi iz zakupa prelazili, znači on je mogao zakupiti u koncesiju, uzeti ordinaciju u domu zdravlja ili svoju vlastnu ordinaciju koju on uložio, ali imao ugovor sa HZZO-om za naše osiguranike. U ovom trenutku pametna država bi riješila to na način, morate znati da nama fali najmanje 140 timova u Republici Hrvatskoj, da mi imamo timove koji rade primarnu zdravstvenu zaštitu bez nositelja tima, to znači bez liječnika, i da bi sve kapacitete koje imamo, znači mi čak nemamo dovoljno i onih potpunih privatnika u općoj medicini, specijalista opće obiteljske medicine, koji bi mogli nadoknaditi taj manjak u sustavu. Prema tome, svaki dio sustava
U primarnoj zdravstvenoj zaštiti koji ima preko 3000 osiguranika, to je preopterećen sustav koji neće moći dugo funkcionirati. Upravo o tom problemu ćemo malo više čuti u našoj sljedećoj reportaži. Taj problem nedostatka liječnika i timova pogotovo se osjeti tijekom ljeta. Tako je, u Dalmaciji se na nekim mjestima do 5 puta poveća broj stanovništva koje ponekad trebaju liječničku pomoć, stoga neki dijelovi Republike ostaju bez te pomoći preko zimskog dijela godine. Kakva je situacija na terenu, provjerili smo za vas i nastavljamo razgovor u studiju potom. Do liječnika se u Skradinu može tek u jednoj smjeni. Konkretno, današnje radno vrijeme ove ambulante u Skradinu je od 13 do 19 sati i 30 minuta. Nakon toga za ovaj dio županije određena je pripravnost. To znači da liječnici i medicinske sestre eventualne intervencije čekaju u svojim domovima. I na naš poziv oni dolaze tu i okupljaju se i idu na mjesto tamo intervencije gdje treba. No Skradinjani poručuju za sve to treba vremena, a oni hitnu trebaju odmah. Treba i hitna služba nam treba. Mi zovemo Šibenik, dok Šibenik dođe mi umremo. Kad ne znate kad se neka nesreća može desiti. I tu je masu svita koji dolaze, nacionalni park i treba. Želje Skradinjana adresirane su na Ministarstvo zdravstva više puta. Naše želje su da se vrati tim T1, no međutim ministarstvo ima svoju logiku koja počiva na brojkama i statistici, a život često nije su brojke i statistike i svi znamo koliko vrijedi jedan ljudski život. A iz Zavoda za hitnu medicinu tvrde u Skradinu nikada nije ni postojala ispostava zavoda, a dežurstvo je prešlo u pripravnost jer ga nije bilo moguće organizirati. No Skradinu se, kažu, ljeti dodjeljuje T1 tim. Tim koji pokriva autocestu tijekom turističke sezone bit će smješten u Skradinu kao što je to bilo i prošle godine. Za ljetnu turističku sezonu 2018. godine Ministarstvo zdravstva donijelo je popis lokacija timova hitne medicinske službe na kojima se organiziraju dodatni timovi, pri čemu su za područje Šibensko-kninske županije predviđeni dodatni tim T1 u Skradinu te doktor medicine na lokaciji ispostave Tisno, koji se pridodaje već postojećem T2 timu, a on tijekom godine funkcionira bez liječnika. Moj muž ima infarkt, srčani udar, došla je hitna, on ju uvatio zlatni sat, a ja da mene to dođe, ništa, umrem u Murteru. U slučaju, ne daj Bože, smrtnih intervencija ili intervencija gdje pacijentu ovisi vrlo kratko vrijeme za preživljavanje, tim 2 ga u tom trenutku krca, tim 1 izlazi u susret iz Vodica i negdje na polju između Tisnog i Vodica se prekrcava pacijent. Tvrdi još je gora situacija ljeti jer broj stanovnika se upeterostruči. Prema tome mi se nalazimo u jednom katastrofalnom položaju s obzirom da hitno medicinskoj pomoći iz Vodica ili Šibenika treba do područja otoka Murtera u ljetnim mjesecima preko 45 minuta samo u jednom smjeru. I Tisnome i Skradinu resorno ministarstvo nudi rješenje da sami s £500 000 sufinanciraju kompletan tim, no oni smatraju da bi svi trebali imati jednaku i besplatnu zdravstvenu skrb. Evo, gospođo Karačić, htjeli ste se nadovezati? Evo, kad govorimo o nedostatku liječnika, to je veliki problem za pacijente koji se žale na to da su liječnici nedostupni, pogotovo u nekim sredinama. Nije isto živjeti u velikom gradu ili u nekome malome selu. Ono što je isto tako važno, bio je naš prijedlog vezano za Zakon o zdravstvenoj zaštiti, je uvođenje elektronske kontrole u bolničkom zdravstvenom sustavu, jer na taj način se štite i liječnici i pacijenti. Ako idemo gledati za liječnike, neće se dogoditi da dežuraju, na primjer, 2 dana za redom, 48 sati, pa da iza toga onda se može dogoditi nekakva velika greška, što naravno onda je pitanje odgovornosti. Ako je liječnik radio 48 sati, logično da ima dvostruko veću šansu da mu se dogodi nekakva neželjeni događaj za pacijenta, onda je to pitanje koje se na taj način može riješiti, a isto tako dobrobit za pacijente, jer stvarno imamo i situaciju da neki odlaze u 12 sati sa svog radnog vremena ili obavljaju privatnu praksu negdje van bolnice ili odu jednostavno svojoj kući u 12 sati i onda pacijenti se žale da na odjelu ne mogu uopće naći svog liječnika. Tako da na taj način se jedino može točno utvrditi koliki je zapravo broj radnih sati koji rade i na osnovu toga se isto tako može raditi evidencija i voditi računa o tome koliko nam fali po broju sati i koliki broj zapravo liječnika na određenim odjelima i možemo iz toga izvesti isto tako i možda nekakve preinake, posuđivanje takozvano sa odjela na odjel između same ustanove.
prilikom pisanja novog zakona dogovor je bio da će se podizati razina primarne zaštite. Sada, ako sam ja dobro shvatio u tijeku ove emisije, vi ste rekli da je to sve počelo prije 20 godina, nekad se to zvalo koncesija na određeni prostor, odnosno ustup radnog mjesta, zakup, a sada bi se to zvalo privatizacijom. Znači li to da ja kao korisnik primarne zaštite više neću dobivati uslugu primarne zaštite ako čovjek potpiše ugovor da želi biti dio privatizacijskog dijela ovoga zakona? Ili je to nešto... Možda vas nisam malo razumio, ali ću pojasniti. Dakle, ajde, molim vas. Što se brka? Riječ zakup, koncesija i ordinacije su praktički 3 oblika na koji način se koristi prostor i oprema. A liječnik koji je, dakle, postoji liječnik zaposlen u domu zdravlja, znači njemu daje dom zdravlja plaću za posao koji on tamo odrađuje, i postoji liječnik koji je zakupio ordinaciju, koji ima ugovor direktno s HZZO-om, a ne preko doma zdravlja, i taj koji je zakupio tu ordinaciju, on pruža jednaku zdravstvenu zaštitu od ovoga liječnika koji je zaposlen u domu zdravlja. Znači, što se pacijenta tiče, kakva je organizacija, nema nikakve razlike. Dapače, ono što se pokazalo tokom ovih 20 godina, to je da ovih 70% liječnika koji su, dakle, poslije zakup prešao u koncesiju, znači to je oblik kako oni iznajmljuju te ordinacije, a ne oblik rada i pružanja zdravstvene zaštite. Što se dogodilo? Da su koncesionari nabavili još dio opreme, EKG-ove, da su nabavili, znači podigli su višu kvalitetu u svojim ordinacijama, dok dom zdravlja to nije osigurao za liječnike koji su zaposleni u domu zdravlja. I sad vi imate situaciju, osim što među liječnicima postoji nejednakost, znači da isti posao koji rade različito su plaćeni, ovisno da li je on zaposlenik doma zdravlja ili je direktno koncesionar, a s druge strane što se tiče pacijenta, on je imao veću mogućnost dobiti kvalitetniju i pacijenti su zadovoljni. Vi možete napraviti bolju anketu da li su pacijenti zadovoljni sa liječnicima koncesionarima, pa ćete vidjeti naše ankete pokazuju da su itekako zadovoljni. Što se sad radi? Ne možete nikog natjerati da ide u takav oblik rada. To znači i dalje će postojati oni koji žele ostati raditi kao zaposlenici doma zdravlja, samo bi domovi zdravlja trebali puno više ulagati u te ordinacije da se može pružiti zdravstvena zaštita. A ovo se neće zvati više zakup i koncesije, zvaće se ordinacija, znači privatna praksa u ordinaciji, što će pacijentu i dalje osiguravati da pače višu razinu, tim više što je rečeno da će liječnik koji je u toj ordinaciji i koji radi i treba ići u mirovinu, znači on je uložio svoje znanje i sve i privukao ljude, na kraju kraja ljudi su se za njega odlučili, vi sami odabirete svog liječnika. On će ulagati da taj standard bude sve veći, a imat će određenu, nazovimo to tako, mogućnost kada ode u mirovinu utjecati da njegovi pacijenti tada nisu na cesti kao što ste gledali različite priloge, moj doktor otišao u mirovinu, sad me niko drugi neće, nema, ovaj me ne može primiti, ovaj je prenatrpan, već će imati u zadnju godinu dana, morat će osigurati da se zaposli mladi liječnik od njega, da taj mladi liječnik uđe u problematiku kroz godinu dana, da kroz tu godinu dana taj mladi liječnik, dakle, približi se pacijentima koji će onda reći sporadično, neko će reći ja nisam zadovoljan s tim mladim, ja idem kod drugog liječnika, a drugi će možda će reći ja sam još zadovoljniji pa će privući još više liječnika, i za pacijente će to biti bolji sustav jer neće imati potrese svaki puta kada liječnik ode u mirovinu. I sve ovo što ste sad objasnili je regulirano novim prijedlogom zakona. Tako je, ono što mi kao komora prigovaramo na nekoliko dijelova u toj organizaciji te ordinacije, odnosno obiteljske medicine. To je problem prvenstveno da nije osigurano na pravi način kako će taj mladi liječnik ulaziti u sustav, jer su oni, recimo, primjerice, objasnit ću vam stvari samo u roku. Oni su napisali da u roku 2 godine se ljudi moraju odlučiti, a ljudi su na specijalizaciji od 3 godine opće obiteljske medicine, a on dok ne postane specijalist ne može ući uopće u priču o ordinacijama. Znači, ne valjaju im rokovi, to se pobrkalo. I ono na što kažemo, dakle, suglasnost ako neko želi preseliti, znači ako on se nalazi u Prisavlju 3, a on želi u Prisavlje 5 zato što se zgrada u Prisavlju 3 ruši ili ne znam šta, pa će na Prisavlju 5, da o tome treba dati suglasnost primjerice Zavod za zdravstveno osiguranje koji i ugovara tu uslugu, znači štiti interes pacijenta, a ne župan, što je predviđeno prijedlogom zakona, jer ćemo opet imati one probleme koje ste i vi gledali u medijima na Peščenici i okolo, kad se događalo da ovi su htjeli, pa ovi nisu htjeli koncesiju, sve, a sve je to onda osjetio osiguranik na svojim leđima. Ovo su sada detalji za koje ste rekli, koje bi trebalo malo izmijeniti, jer ono što je najvažnije, primarna zdravstvena zaštita i dalje je osigurana svim građanima, apsolutno, po Ustavu zajamčena. Znači, gospođo Karačić, neće nestati domovi zdravlja, što se često spominjalo. Neće nestati liječnika koji će biti dostupni pacijentima, to je najvažnije, jer ovo sve je nedovoljno iskomunicirano, odnosno poruke su poslane na krivi način i naravno da su pacijenti u strahu. Mogu biti mirni
i mi smo tu da ih zaštitimo u bilo kojem trenutku. Niko neće ostati bez zdravstvene zaštite, a ono što se sad događa i bez ovoga zakona da mi imamo određene liječnike u primarnoj zdravstvenoj zaštiti koji naplaćuju i plombe, odnosno bijele ispune i ultrazvuk u ginekologiji, to se i sad događa, a upravo zato što nije regulirana primarna zdravstvena zaštita. Onda je neko djelomično u koncesiji, neko u koncesiji, neko dobiva u HZZO, neko ne dobiva i na taj način jedan liječnik naplati, drugi naplati pola, neko 10%, neko 20%, bez računa po mogućnosti što se događa. To je ono što sad se upravo želi riješiti i spriječiti, tako da treba dati šansu ovome zakonu da izađe, da se počne po njemu raditi, pa ako on ne bude radio po njemu, onda naravno da treba ga i sankcionirati. Ali sve su strane su se čule, imali smo priliku svi reći ono što je trebalo reći. Ako smijem postaviti potpitanje, tko će kontrolirati te odnose? Hoće li to biti onda županije ili će biti komora? Ili kako će odnose inače, dakle, 3 su vrste kontrole. Jedna je zdravstvena inspekcija ministarstva, druga je stručni nadzor koji provode strukovne komore kad se radi o liječnicima, Hrvatska liječnička komora, i treće je ugovaratelj HZZO koji ima svoje kontrole sustava i za svoje osiguranike. Međutim, da ne bi se ovdje malo shvatilo, ja svakako nisam u ime komore došao ovdje tvrditi da treba podržati ovaj prijedlog zakona. Ovaj prijedlog zakona u dijelu... Malo tako djeluje. Da, ali ovaj prijedlog zakona u dijelu obiteljske medicine je dobar i to komora podržava uz ove male izmjene. Ono na što mi upozoravamo da cjelovito ovaj prijedlog nije dobar i zato smo u tijeku ovog e-savjetovanja dali najveći broj primjedbi. Dakle, osim 180 i nešto upliva na određene članke, mi smo dali preko 90 različitih primjedbi i prijedloga kako riješiti. Znači, mi ne dajemo samo ovo je problem, nego ovo je problem i nudimo vam rješenje kako bi sustav trebao riješiti. Opet ponavljamo manjak liječnika, jer uzalud vi zvali to zaposleni liječnik ili koncesionar ili ordinacija, što će to vrijediti kad liječnika nema? Što to vrijedi? Ja uvijek spominjem Davor pokraj Slavonskog Broda, jedno prekrasno pitoresno mjesto u Slavoniji koje već 20 godina ne može dobiti liječnika opće medicine. Što je napravljeno da se privuče da mladi liječnik recimo ode živjeti u Davor i da tamo počne pružati zdravstvenu skrb? A danas mi u Zagrebu to ne osjećamo pa mislimo sve je divno i krasno. A nemojte slučajno, ja upozoravam, doživjeti prometnu nesreću 50 km od Zagreba ili da vas zaboli recimo trbuh u sred Like. Tada ćete vidjeti što je to pravi sustav i kako mi govorimo da ako se taj sustav ne poboljša ovim zakonom, kroz sljedećih 5 godina za očekivati da niko neće raditi utjecaj u to. Prema tome, ovo je trenutak kada moramo biti ozbiljni, odgovorni, zaboraviti političke razlike i krenuti napraviti sustav za naše građane. Nekoliko puta smo u ovoj emisiji razgovarali o tome što Hrvatska liječnička komora predlaže kako bi se upravo riješio ovaj problem manjka liječnika, ali mislim da se to ne može dovoljno puta ponoviti, pa evo molim vas samo još kratko pojašnjenje. Evo, ono što je komora učinila, dakle, tu samo treba gledati dalje. Komora je učinila da je išla na pravnu sigurnost liječnika, to je pod broj 1, znači osiguranje od pravne sigurnosti. Išla je na to da se liječnicima omogući usavršavanje. Tražimo da država recimo u specijalizacijama, pogotovo opće obiteljske medicine, omogući drugačiji sustav gdje bi mogao neko zamijeniti liječnika za vrijeme dok je on na specijalizaciji. Tim više što po uredbama Europske unije više neće ni moći raditi neko ko nije specijalist opće obiteljske medicine u primarnoj. Ponuditi ljudima mogućnost stambenog zbrinjavanja i ponuditi ljudima mogućnost rada. Kada se ti 5 stvari koje smo mi predložili u našim prijedlozima, kada se vidi to i jesu ono što smo mi anketirali mlade liječnike, pa je preko 2000 liječnika anketiranih reklo da je na prvom mjestu da će otići iz Hrvatske zato što ne mogu dobiti na vrijeme posao, znači ne mogu dobiti staž, čekaju po 2-3 godine nekakvu specijalizaciju, rade negdje po zamjenama, pravno su nesigurni. Kada dobiju mogućnost možda negdje, onda se događa da se izmijenio pravni propis pa se još događa da vraćaju nekakve novce jer se neko sjetio da bi trebali vraćati dio koji je u njih uložen. Ne govorimo o obrazovanju, ne govorim u tom dijelu kad su oni radili i oni kažu što ćemo ovdje kada odmah 20 km novo mjesto, tamo dođe, dobi specijalizaciju, odradi, nakon toga ode, hoće ostati u Sloveniji, hoće ostati u Njemačkoj, dakle on cijelo vrijeme radi, on doprinosi i on je zadovoljan. I to, znači, nemojmo izmišljati modele, idemo ih uzeti ono što su napravile naše države u okruženju koje su napravile dobar pomak u tom smjeru i onda ćete vidjeti da će biti bolje. Gospođo Karačić, za kraj našeg razgovora pojavila se i bojazan oko zdravstvenog turizma, nečega o čemu bi mnogi htjeli možda malo detaljnije razgovarati, ali na samome kraju znači li to možda da će neki bogati gost koji uživa na hrvatskoj obali dobiti bržu i bolju uslugu od ostalih građana Republike Hrvatske ili o tome ne treba strahovati?
Zdravstveni turizam je novi pojam što se tiče naše percepcije i ovoga zakona, ali zdravstveni turizam već i postoji, a radi se o toplicama, jer naši pacijenti jako puno čekaju na rehabilitaciju i na ono što im je ugovoreno besplatno preko osiguranja. Ako plate, onda imaju recimo smještaj i imaju nešto što je vrlo brzo mogu doći. Tako da mislim da tu već to imamo. Sad u kojem razmjeru će zdravstveni turizam biti, ako možemo profitirati na način da dio toga ide recimo u fond za skupe lijekove, onda super, onda smo riješili jedan problem. A ako će to ići samo na teret listi čekanja, onda nije dobro. Ali najvažnija stvar koju smo zaboravili spomenuti je zapravo mijenjanje u zakonu, a to su dežurstva koja do sad nismo imali u skoro većini mjesta, nismo imali dežurstva liječnika, nego su pacijenti bili primorani ići na hitnu pomoć, što je stvaralo dodatni i trošak bolnici i rješavanje problema na način koji treba riješiti u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, tako da se nadamo da će sad pacijentima još biti dostupniji njihovi liječnici i da će kroz cijeli dan moći dobiti i informacije i pomoć, a ne da moraju ići na hitnu za bilo kakvi mali problem. Hvala vam lijepa, hvala na svim ovim pojašnjenjima. Sigurna sam da će biti još puno riječi i o ovom prijedlogu zakona, ali i o cjelokupnom zdravstvenom sustavu kojeg valja u cijelosti, kao što smo uoči emisije razgovarali, reformirati i prilagoditi svim zahtjevima današnjice. Hvala vam još jednom i svako dobro. Hvala vama. U sljedećih